Vaša ekscelencijo, je li vrijeme da lansiramo krstareće rakete? Fra Jan, pa smo mi sveštenici ili smo svećenici? Kaže se križareće rakete. Gdje ja mi nešto da vam zaštiti glavu? Dobro večer. Vi gledate 280. Prime Time, ne samo da gledate, vi ga i slušate. I ne samo da ga slušate i gledate, vi ga i planirate ugasiti ako vam ne bude po volji. Zabavan, zanimljiv, lagan, pitak. Ali prvenstveno na vašoj liniji razmišljenja. Što biste napravili da saznate kako mi ovdje u Prime Time-u podupiremo laponske teroriste? Jeste sigurni da od takvih ljudi želite dobivati svoj satirični pregled tjedna? I ne samo laponske teroriste, nego njihove metode, sobove samoubojice, miceli manifesto, te plaćanje reparacija za svu kulturnu apropriaciju Djeda Mraza. Čujete to? Kazete vaše mladosti, zvončići nam stižu, pozdrav od vojske Sao Sami. Sjećate se tih godina, vi koji ste bili već porođeni? Krešo Mišak na rubu muzike, Srebrna krila, Doček nove s Oliverom Mlakarom, Djed Mraz i Djed Božićnjak i Sveti Nikola u sedmoj noći. Kome ste tada vjerovali? Nekim satiričarima, novinarima, političarima ili samo u se i u svoje kljuse? Jer Božić je bio pred vratima, Ustav se porađao, zvončići su zvonili, Kuharić je pekao mise, a front je bio horizont. Moralo se vjerovat, rekli bi ljudi. Što smo kao društvo ako nemamo ništa povjerenja? I u koga se imalo najviše povjerenja? U našu vojsku, koja je branila komercijalizaciju blagdana i srebrnim krilima da bombardiraju Bosnu svojim hitovima. A danas, tko će vas danas zaštititi? Tko je skupio cijeli Crew Army album? A tko je sve izgubio na kokanju i može se koknut? Članovi kolegije zapovjednika oružanih snaga stigli su u Banske dvore kako bi upoznali predsjednika vlade sa stanjem u vojsci. Sve se događa dan prije sjednica Vijeća za obranu i Vijeća za nacionalnu sigurnost, na kojima bi prvi put od otvorenog sukoba predsjednika Republike i ministra obrane trebali oči u oči razgovarati Milanović i Plenković. Sudeći prema ministru obrane, on ne namjerava popustiti. Ako od mene očekujete da ću potpisati odluku o postavljenju zapovjednika koja nije zakonita, to se odmah kažem ne. Ako ćete od mene očekivati da šutimo o korištenju materijalnih resursa do kojih se dolazi na nezakonit način, odmah ću vam reći ne. Ako se radi o nepoštivanju zakona o obrani u bilo kojem obliku, odmah ću reći ne. Ako se radi o prestanku ubijanja koje ja vršim nekoliko puta mjesečno, odmah ću vam reći ne. Ako se radi o tome da ja prestanem smecima i sačmom razvaljivati lubanje, unutarnje organe i udove, životinja koje su tražile hranu po ovim hladnim uvjetima, ja ću vam odmah reći ne. Ako se radi o tome da ja izvadim crijeva tih životinja, njima se zamotam i glumim da je to moja koža i tijelo, odmah ću vam reći ne. Ako se radi o tome da prestanem piti krv nevinih životinja i pod time mislim da još nisu seksualno aktivne, što provjeri metodom koju me vojni kapelan naučio, ja ću odmah reći ne. Ako me pitate je li život ono što je stvarno, a ne smrt kao jedina kozmička konstanta iz koje sve dolazi i u koju sve ide, odmah ću vam reći ne. I ono nešto o tome da se neće kršiti zakon i prestati ukazivati na razbacivanje materijalnim resursima vojske, kako to ide? To veliko ne razbacivanju resursima i kršenju zakona. Ako se dižu raketne topovnjače, patrolni brodovi, čija uporaba košta za nevojne svrhe, dakle 15 do 20 tisuća kuna po satu plovidbe, kako se to selektivno nekome daje, a nekome ne daje, pa ćemo razgovarati o tome ili to kažnjeno djelo. Možda je i Gabikin nasljednik u problemu. Banožić ne vidi problem što je izišao u susret vojnom biskupu. Sve kaže u skladu sa zakonom. Pa koga ćemo podržavati ako nećemo našu vojnu biskupiju i njihov rad i ono sve što imaju? Oni su u konačnici dio sastava. Da, ministar Banožić je prevezao na topovnjači našu vojnu biskupiju. Cijelu vojnu biskupiju, koja nema svoj teritorij. Ona se nalazi u svakom komadu streljiva Hrvatske vojske. Vidite, Hrvatska biskupska konferencija poslala je pismo vojnom ordinarijatu, instituciji nastaloj zbog Vatikanskih ugovora, crkvenom tijelu povezanom s našom vojskom. Ipak je bio rat te 97. godine.
U tom pismu koje je HBK poslao ordinarijatu, moli se za prijevoz od Hvara do Splita za oko 40 crkvenih lica, među kojima su bili i biskupi. Razlog je taj što je bila žurba stići na krizme. I što će ministarstvo odbiti? Odbit crkvu? I poslala se Topovnjača. Sramota! Pa što se nije krstarica poslala? Zato je i tako nazvan brod za krstitke. Ili podmornica, nosač kamiona. Ne vi, Topovnjaču šaljete. Što je da je naše biskupe napala sirotinja iz zraka? Kakve su vam onda obrambene mogućnosti? Dobro, ali ajde. Topovnjača je u redu protiv gusara. I tako su biskupi natovarili zlato i srebro, domorocima zaprijetili topovima i krenuli nazad prema kopnu. I znate, bila je gužva. I što ćemo sad? Pa nećemo im neki katamaran poslat kao što se papa vozio. Nećemo ih prepustiti tržištu da sami unajme brod. Znate, krize, crkva jedva spaja kraj s krajem svijeta. Kako bi ministar rekao, ako mislite da je ovo razbacivanje s materijalnim resursima vojske, odmah ću vam reći, ne. Uskoro možemo očekivati biskupe u novim avionima. Što je to grunulo? To se biskup probija kroz zvučni zid, treba stići pokupiti zvonarinu. I to se na zvončiće odnosilo. Dok se hrvatska vojska razoružava, crkva se naoružava. I neka, treba vojska nešto da radi dok je mir. Zašto ne bi razvozila ovo ljude? Evo na toj Topovnjači, ili kako je Mahmutović rekao, Popovnjači, bilo je mjesta za još ljudi. Kažu da se ukrcao i ministar pravosuđa. Malenica, da. Evo, zamislite da su morski Srbi napali brod, pa da pogine cvijet hrvatskog plemstva, sva jaja u istoj košari. Možemo zapravo reći, štedi se. A tjednik Nacional donosi priču kako je Mario Banožić dobio na korištenje trosobni državni stan u strogom centru Zagreba na koji je potrošen značajan novac za preuređenje. Nije mu navodno odgovarao ni jedan od 133 stana namijenjena za službene potrebe. Međutim, umjesto da izabere jedan od stanova koji su bili potpuno spremni i useljivi, a to je bilo najmanje oko stotinjak stanova je bilo na raspolaganju, on je inzistirao baš na jednom stanu u strogom centru Zagreba kako bi mogao ići na pješice na posao koji se nalazio u to vrijeme tamo u onom prolazu prema Tuškancu. Dakle, sporno je da je još u taj stan trebalo dodatno uložiti radi njegovog opremanja, odnosno po željama ministra. I tada je utrošeno još dodatnih 200.000 kuna da bi se stan uredio. Međutim, MORH odgovara kako su te informacije netočne. Tako je. Ministar Banožić nije birao stan. Pravilnik je jasan. On je dobio veliki stan u centru grada zato je na visokoj dužnosti i zato ima troje djece. Tako javlja MORH. Znate, treće dijete vam u vojci osigurava veliki stan u centru. Evo, zamislite da im neko ukine to pravo i da onda svi postanu socijala. Ne znaju što će sa sobom. I u pravilniku isto stoji kako se stan mora urediti za 200.000 kuna, jer ne može ministar biti u čumezu. Ja mislim da to onaj isti pravilnik koji kaže kako u vojnom neboderu treba izgraditi džakuzije. Sve po pravilniku. A pravilnik je kao ustav. Zapravo jači od ustava, jer ustav ne brani nitko, a pravilnik o luksuznom životu vojske brane i Topovnjače i brigada biskupi. Ako mislite da je ovo razbacivanje materijalnim resursima hrvatske vojske, odmah ću vam reći ne. Vidite, to uređenje, mislim, svi uređujete stanove, znate vrlo dobro da je 200.000 kuna sitnica. Zato danas ako uspijete uopće neku kuhinju popraviti, neke laminate postaviti, pa kamoli oltar smrti, zamke za golubove, pa on treba ledenjači za svu tu mrtvu tijela od ulovljenih sisavaca i ptica iz dubina slavonskih šuma. Možda je taj stan bio u raspadu, totalno derutan, blatan, prljav, tamo se narkomani, beskućnici sakupili, na crno kuhali i prodavali čvarke. I taj stan su po pravilniku dali ministru. I sad se on mora objašnjavati. A i za to treba platiti ta njegova objašnjenja. Za zabavljanje javnosti poslužit će info o vanjskim uslugama koje plaća ministar Banožić. Ima više primjera, ali vidjet ćete jedan, naprosto da ne bi došlo do zagušenja. Ne. Pa onda neka mu Dijana Čuljak radi PR. Naravno, samo po sebi nema nikakvog krimena u tome što Banožić plaća usluge vanjskog stručnjaka za odnose s javnošću. No što zapravo plaća i koliko to stoji? Dijana Čuljak je angažirana bila upravo po pitanju jednog novog modela komunikacije koje smo željeli i želimo razviti unutar Ministarstva obrane. Jednostavno, taj sustav informiranja malo treba prilagoditi vremenima u kojima se nalazimo. Je to plaćeno? Taj ćete podatak dobiti pismenim putem, da opet ne znam sad da li mogu uopće javno izlaziti ovako sa financijskim dijelom. Tako je, da. Moderne metode komunikacije. To nam treba za našu vojsku. Jednostavno, ona uopće nije prisutna na TikToku i Instagramu. Broj pregleda je tako nizak da nas sad napadnu morski Srbi, počeli bi trendat kada bi već došli do Zagreba. Morali bi nam kao Rohan kopneni Srbi doći u pomoć s lajkovima. Kako se komunikacijski obraniti? Idemo to proći na ploči.
Dakle, Zumer vojska. Evo zeleni, rekli smo da je zeleni najbolji. Dakle, HVTOK, Instagarda. Main popi. Kad smo već kod toga, ljudi, dakle, hrvatska vojska ima jedan veliki problem. Dakle, jednostavno pitaju vas ovi koji idu tamo po kvartu, ti gotavi, hoćeš doći u hrvatsku vojsku, i svi su kao, ne, zašto, šta bi radio u hrvatskoj vojsci? Pa kao, braniš Hrvatsku. Pa od kog branim, kao? Pa od neprijatelja. Pa kojih neprijatelja, što imamo neke neprijatelje? Pa ne, ali ako neko napadne, pa ko će napast? Pa kao, ne znam, pa reci, ajde, šta će Srbi napast ponovo, šta? Pa ne, nužno, neko će napast, pa dobro, šta, ali nemamo NATO. Dakle, imamo nuklearno oružje, pazi, imamo nuklearno oružje. Sad ću ja doći tu negdje iz Tenjevca sa Kalašnjikovom i ovom vilicom, pa ću ja odbraniti Hrvatsku. Od čega? Od čega? Od raketnog štita NATO pakta ću ja biti bolji. Po čemu pričamo? Čemu uopće biti hrvatski vojnik? Čemu to služi? A ako napadnu? Ko napadne? Pa daj mi reci za koliko to plaćamo. Meni hrvatska vojska zvuči kao osiguranje protiv vulkana u Hrvatskoj. Nikad ne znaš, tako je. Jednom u 500 godina grunu. Ali kod nas je uvijek bio rat. Da, ali nikad nije bila nuklearna bomba, razumiješ? Mi nikad nismo bili u NATO paktu, nikad nismo bili u bilo kojem nuklearnom paktu. Daj mi navedi jednu zemlju koja je imala rat na svojem teritoriju za vrijeme dok je štitila nuklearno naoružanje. Nije, niti neće. Morat ćemo ići ratovati u Afganistan. Dakle, zato želiš biti hrvatski vojnik. Ja želim biti hrvatski vojnik, zašto? Da bi branio Hrvatsku. Od koga? Od civila u Afganistanu. Od civila. Razumijete? Dakle, zašto bi iko bio u hrvatskoj vojsci? Niko. Dakle, treba novih metode komunikacije. Dakle, isto kao što TikTok i Instagram služi da najgluplje ideje se promoviraju i da se ljudi totalno zaglupe i da budu bilo šta, tako je to. Dakle, na Instagram odmah pićimo gole slike, polugole slike hrvatskih vojnika i vojnikinja. Dakle, da to neko vježbanje rano jutro, svaki dan u džimu, da se to isplati. Dakle, to mora biti ono only fans golotinja. Dakle, tu će se pare slijevat, kupit ćemo cijelu eskadrilu aviona. Samo golotinja, razumijete? Sek se prodaje. To je realno jedno što ljudi razmišljaju kad razmišljaju o vojsci. Oni se vjerojatno tamo dobro karaju i drogiraju. Dakle, to treba. Pa onda treba ono repere za posao tamo dovesti pa da se repa malo o tome kako dilam tamo po vojarnama. Dakle, to treba činiti hip. I sad kako to? Pa najbolje udarat nove najmlađe. Dakle, TikTok trending. Ono, imaš vojnu vježbu, pa sad ti to imitiraj. I onda to trenda, pa onda rastavljamo oružje, pa onda kako se minobacač, pa onda kako se eksplozivi, pa kako snajperske vježbe idu, pa šta znači, ne znam, raditi kontrasabotaže, pa šta znači, dakle, onda na straži biti. Dakle, to su sve TikTok trendovi. Treba mlade nagovoriti da se automatski u to ključe. I razumijete, bez toga da mi njima to ne usadimo, kroz, dakle, metodu dopamina i notificationa, neće niko u hrvatsku vojsku ići. U irsku vojsku će otići. Tako dajmo, trk online, lajkaj, klikaj, šeraj, hrvatski obvezni vojni rok, ajmo. I nije onda čudno da vojska plaća za savjete komunikacijskih stručnjaka i treba to platiti. Znate li koliko to dođe, da vam netko vodi PR? Pa najbogatije firme u državi se bave PR-om i komunikacijom. To se isplati svakog milijuna kuna. Pazite, ako građani ne vjeruju vojsci ili ako vojska ne može komunicirati sa svojim građanima, to je game over, man, game over. Tako da treba i to platiti. Da iznos nije značajan. I doista u ministarstvu dokazuju da barem znaju pisati. Prvo nam stiže pisani neodgovor koji zaobilazi sva pitanja. Tek nakon što smo se pobunili Banskim dvorima stiže podatak. Tvrtka Adepto bila je angažirana tijekom 4 mjeseca do lipnja 2021. Ukupan posao težak 19.000 kuna bez PDV-a. Dakle, ističu manje od 5.000 kuna mjesečno. Pa gledajte, ja ne angažiram nikoga. Evo radimo Marko, ja tu, Zvonko, Tena i ljudi koji su oko mene, koji vi sve poznate. Ima ministara koji angažiraju ljude, dakle sukladno zakonu i propisima. Koga će koji ministar angažirati, ja to njih ne pitam. Prvo, 5.000 kuna mjesečno. Pa nije ni čudo da Banožić priča kao da mrzi izaći pred ploču. Zašto ste baš mene prozvali? Za 5.000 kuna je valjda dobio neki PowerPoint u PDF-u na zajedničkom drive-u. I neke mimove kako javni nastup nije bauk. Drugo, premijeru nitko ne radi nikakav PR.
To on, Marko, Tena, Ljubo, Mirko, Aljoša, Verica, Klipan, Dunja, Milo Dijete, Budala, Klempo, Miki, Telta i onaj crni zvani Herpes rade solo. Ne treba mi nitko. Vidi se premijeru, vidi se. A tko sad sebi plaća neke PR-ovce i komunikologe, što bi to premijer znao? Ako je unutar zakona. Nije da je stranka osuđena za kriminal, baš povodom izvlačenja novaca preko PR agencija. Ali to je bilo protuzakonito. Ovo je sad sve po zakonu. Jer eto, HDZ, to je sve uvijek po zakonu. No prije nego odemo na sve po zakonu, ovdje sve se radi o nekoj sigurnosti države. I da, ljudima je to nebitno. Sad nas je Amerika kupila i ispada posve nebitno što se sa vojskom događa. Nekako djeluje kao crkva, institucija iz prošlog tisućljeća koja se razbacuje s našim novcem dok pokušava smisliti kako komunicirati u ovim modernim vremenima. I ljudi većinom nije briga, no to jesu naši novci, to jesu naši vojnici i topovi i avioni i brodovi i to je naš sustav obrane i sigurnosti i odlično se drži. Dugo se raspravljalo 4,5 sata, prvo na Vijeću za obranu, a potom i na Vijeću za nacionalnu sigurnost. Bez dogovora oko zajedničkog priopćenja, pa je Milanović organizirao presicu na Pantovčaku. Meni nije bilo prihvatljiva lakirovka, dakle mazanje očiju javnosti, tako da se tu nismo ništa dogovorili. I da me se onda pokušava zašprehat, da izdamo jedno prekrasno pobratinstvo lica u svemiru i u Banskim dvorima i da je to sve super i da ćemo se truditi, da bomo delali. Dele sad. Drvlje i kamenje po ministru obrane. I ministar je svoje rekao. Sa mnom više ne može. Sa načelnikom glavnog stožera ne razgovara već mjesecima. Dakle, to nije od jučer. Nema dogovora, nema suradnje, nema ni komunikacije. Rasprava o hrvatskoj vojsci pretvorila se u online svađu, gdje nikome uopće ne pada na pamet nešto konstruktivno dogovoriti, nego se brusi kreativni hejt i spam. Malo red ad homine, malo red ajmo se naći potuć, malo red flejmanja. Ministar kaže da je predsjednik poremećen. Predsjednik kaže, mislim, evo, u osnovu, neka sam kaže. Dakle, takvim seoskim arivistima kojima je mjesto u kvalifikacijama ljubavi za selu, naprosto ne mogu dopustiti ovo maltretiranje. Da, u kvalifikacijama ljubavi na selu. Ne u samoj emisiji, nego idu se prijaviti i ne primete. I nije mi jasna više ova uvreda. Jel to da Milanović ponavlja kako je Banožić seljak od nijotkuda? Metafora na to da ništa ne zna ili je postao stvaran stav o tome kako ljudi sa sela ne mogu biti ministri obrane? Mislim, nadam se da nije ovo drugo jer bi se radilo o nekom urbanom fašizmu, ali čak i da je ono prvo, moram primijetiti da se svijet promijenio ovih zadnjih 20 godina. Internet je došao i do ruralnih krajeva. Priča o neobrazovanom seljaku, izoliranom u provinciji, neiskusnom u razumijevanju svijeta, više ne drži tešku vodu. Ja vas razumijem, predsjedniče. Ja sam isto iz Zagreba. Da su bar svi ti nepismeni seljaci ostali odrađivati svoju tlaku, da nam ljetina bude plodna. Ali eto, prokleti nacionalisti, socijalisti, demokrati, uništili nam sve to i sada je ljubav sa sela završila u centru centralizirane države. A možda predsjednik samo želi reći da je Banožić osoba duše puste kao Slavonija. Istina je da je Banožić bio u kvalifikacijama ljubave na selu, to bi mu bilo bar neko radno iskustvo van rada u HDZ-u. A što svemu tome misli premijer? Nisam ja baš previše do sada razmišljao o tome da li su ti zakoni baš najsretnije napravljeni. Sad sam ih dosta čitao i ima tu prostora za unapređenje. Ima tu prostora za unapređenje i za rješavanje nekih nejasnoća koje očito postoje, gdje najšira javnost jako teško može shvatiti tko tu sada radi nezakonito. Dakle, prvo, to je najširoj javnosti kompletno nebitno. Realno gledajući, osim vas par koji ste specijalisti pa gledate nijanse, najširoj javnosti to je nebitno, da ne može biti nebitnije. Tako je. Široj javnosti uopće nije bitno jel predsjednik ili ministar obrane krše zakone. To je nebitno. To su neki truli jadni zakoni i nikog nije briga. Zašto bi bilo ikog briga da predsjednik ili ministar obrane krše zakone vezane sa hrvatskom vojskom i obranom države? Pa znamo mi da jednako zakon i rat ne idu skupa. Mislim, ljudi moji, nećemo se praviti blesavi. Kad se krene pucat, pranci su prvi koji onda podviju rep i pobignu preko ministarstva vanjskih poslova negdje daleko. Samo pitajte Plenkovića, Milanovića, Kolindu. E da, kad smo kod toga, pa nema nam tu Kolinde. Janil, ti znaš što je s njom? Mislim,
Ja znam da ste vi imali jedan susret nakon što je ona pobjedila na izborima, tako da daj podsjeti ljude kako je to bilo divno kad nam je bila ovdje Koli. Može selfie, predsjednica, može selfie. Imamo predsjednicu. Eto, Kolinda je znala da krši zakone i nije ju bilo briga. Kršila ih je za Hrvatsku i ljude nije bilo briga, ali su ju unatoč tome maknule. I sad imamo novog predsjednika koji nije u tako dobrim odnosima kao što je Kolinda imala s njim, kad je smjenjivala samoinicijativno šefove tajnih službi, jel eto, kokain, Mamić, mafija, kakva je intima, kaže Brkić. I sad premijer kaže kako nije bitno, ako zakon ne valja, mijenjat ćemo ga. Ako nam se ikad da. Jer to je normalno. Da premijer kaže da ljude nije briga za zakon, da ga se krši, jer javnost to ne zanima. Zanimljivo kako je to kriterij premijeru. Ako javnost nešto ne zanima, ako joj nije stalo do nekog zakona ili pravila, pa tko smo mi da po tome čačkamo? I tako kreće premijer sa svojom vojskom i svojim zakonima o obrani koje krši svako ko stigne u jedan novi rat, u nove bitke. Napali nas mikroskopski Srbi. Učitelji u školu bez COVID potvrda od ponedjeljka ne mogu. Gdje će se testirati oko 30.000 ljudi, ministar obrazovanja ne zna. Jedna je bila varijanta ovlaštenih institucija, samo ovlaštenih laboratorija, druga naravno promišljanje je bilo u školama i treće promišljanje je bilo neko samotestiranje. Dakle, te su opcije na stolu, nije rečeno striktno koja i do petka ćemo znati. Djecu koja ulaze u školu za sad neće testirati, a studenti, rektor Zagrebačkog sveučilišta ne zna, ali kaže da će poštivati odluku stožera. Mi imamo vrlo odgovorne dekane koji su, da fakulteti su i pravne osobe i oni su po zakonu dužni osigurati nastavu i rad. Divno, rektore, vi ste rekli tko je dužan, ali evo, ni ministar još ne zna tko, kako i kada će provjeravati. Kojim zakonom ili pravom, kojim ljudstvom, kojim kriterijem. I to su državne obrazovne institucije. Što kaže vlast na terenu? Kako će ići ovo novo doba COVID duplog pasa? Gradonačelnik Zagreba ne zna na koga će pasti trošak testiranja radnika u upravi i gradskim tvrtkama. A pitanje je naravno ko će snositi taj trošak, koji je ogroman trošak. A kad govorimo o antigenskom testiranju, koje znate koliko košta, a ovo je veliki broj ljudi, tako da iz te perspektive to je još nešto što je ostalo otvoreno i u komunikaciji smo sa državnim institucijama da se to razjasni do kraja ovog tjedna kako bi se moglo krenuti u primjenu od sljedećeg tjedna. Tko to može platiti, ne zna ni gradonačelnik Splita. Jedino što zna je da se zaposlenici uprave i gradske tvrtki neće testirati na radnom mjestu. Mi niti ne možemo to organizirati, znači da bi trebali napraviti javnu nabavu da bi uopće mogli organizirati testiranje na javnom mjestu. Testiranje će se vršiti na punktovima koji bude organizirao Hrvatski zavod za javno zdravstvo i razne druge firme. Od ponedjeljka COVID potvrde bit će obavezne u svim ministarstvima. Niti jedno nam nije odgovorilo koliko će zaposlenika testirati i koliko će to koštati. Zato jer ne znaju. Nitko ništa ne zna. Kako je znanje? Možda je pao trak istine ume, a možda je sranje. Ispada da nam opet dolazi lockdown. Državni lockdown. Lockdown institucija. I sad sve zanima što su pravila, što je zakon, je li ovo dopušteno ili ne. Ali ovo je rat, gospodo. Ovdje se krše zakoni. Nitko ne zna tko pije rakiju, a tko zid plaća. Vidimo da ste se opustili, zaboravili da je ovo Hrvatska. Prestani ga lizat! Koliko ste se nalizali? Nije bilo nekoliko mjeseci, samo... Niste normalni, niste htjeli milom, e sad ćete silom, sad je ratno vrijeme. Nema više, oću, neću, moj izbor, razumijete? Sad vas se u vojsku šalje. Tako je, što ću ja odabirat? Ja ću odabirat, nećeš ti odabirat. Država odlučuje kog ideš ubijat i kada ideš ginut, razumiješ? Tako da fino, lijepo svi, u četvrtu red i ajmo marširat. Opa, capa, popikice. Pa niste normalni, šta ja to slušam? Da se ko židove tretira, ko židove, pa vi znate što židovi rade, židovi vole u svijetom, židovi proizvode cijepiva. Tako da ajmo malo jedno u pikicu i evo Hollywood je tvoj, o čemu pričaš, od kad je to problem biti židov, ha? A da ne govorim, da sad smo i crkvu morali uključiti, prestani ga lizat! Da, vi iz crkve, vi ste krivi za svo to lizanje, a sad kao bi se da se ljudi pikicu daju, ha? Vidite,
Vidite, ovi ljudi su vam rekli, sad je vrijeme za pikicu. Ti ljudi, ako tim ljudima vjerujete da je neka žena nevina začela, došla sam mužu i rekla, slušaj, došao mi je anđeo, truda sam od Boga. Ako u to vjerujete, pa šta u pikicu ne vjerujete onda? Ajmo, prestanite se lizat i u crkvi vi pogotovo i vi u vojci, tako da ajmo, 1, 2, 1, 2, pikica, 1, 2, No dobro, dobro, nije sad to toliki problem da ljudi ni sami ne znaju što ih čeka. Hoće li ostati bez posla? Pa dobro je to kad se nema posla, kad je bonaca. Može se posvetiti samo sebi, bojkotirati sve, a plaća sjeda. Zar ne? Tako to funkcionira. Kažu ti da ne možeš doći raditi ako nisi napravio test i onda ti ne dođeš i onda ti plaća i dalje sjeda. Tako je i na vašem poslu, zar ne? Možete ne dolaziti na njega, a novci vam i dalje dolaze. Uz već standardnu dezinfekciju ruku i mjerenje temperature, od ponedjeljka se u Sabor neće moći bez COVID potvrde ili negativnog testa na koronu. Oni zastupnici koji se neće htjeti testirati, a nemaju COVID potvrdu, neće moći naravno nazočiti na sjednicama Hrvatskog sabora, ali će se moći uključiti video vezom. Privilegirani kakvi jesu, čak i ako ne žele biti ni virtualni zastupnici, nitko ih zato neće opaliti po džepu. Neki imaju i tih prijedloga, ali nismo išli dubinski u raspravu o tome da financijskim putem sankcioniramo zastupnike i zastupnice. Ići ćemo korak po korak. Da, da, tako je. Nismo išli tako daleko. Ljudi ne mogu na posao i što sad? Plaćamo ih. Tako ćemo i sve. Je li to po zakonu? Kojem zakonu? Zakonu stožera? Zanimljivo, dobili smo još jedno zakonodavno tijelo. I nam sad će biti kao američki vrhovni sud, doživotno. Svaka vlada imat će nadopuniti mjesto u stožeru kad netko ode u mirovinu. I tako ćemo po novome stvarati zakone. Evo, još jedan izraz naše suverenosti. To su takozvani prijeki sudovi u doba rata. Na licu mjesta se odrubljuju glave. Tako da capa kao Eddard Stark, on sam reže glave, neće kukavički prepustiti to nekome podređenome. Kao norac! I dobro je znati da smo opet ona suverena, samostalna nacija, militarizacija nacije, biskupi na ratnim brodovima, zakoni se krše, sirotinja bez posla, a sabornici zaštićenu imunitetom kao Arkan. Ali dobro je to. Znam kako završava. Veličanstvena pobjeda, trijumf, veliki mimohod na Jarunu, Plenković u bijelom odijelu, kuti zapravo, zajedno s Berošom, Božinovićem i stožerom. I svi ćemo se ljubiti i grliti do dugo u noć. No zaboravljate kako priča završava. Sva ta izborena suverenost, to je uvijek pod napadom. Neprijatelji nikad ne spavaju. Gabriela Žalac tijekom dana je nakon pretresa u pratnji policije napustila svoj dom. Ured Europskog javnog tužitelja tereti nju i još tri osobe, među kojima je aktualni ravnatelj Središnje agencije za ugovaranje i financiranje Tomislav Petric za gospodarski kriminalitet, pa je s PNUSKOK-om krenuo u akciju. Navedene radnje odnose se na četiri osobe za koje se sumnja da su počinile kaznena djela u Ministarstvu regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje programa i projekata Europske unije, a vezano uz postupke javne nabave informatičkog sustava. Ured Europskog javnog tužitelja. Vratila se Carla Del Ponte, evo ih ponovo, ne damo naše heroje, pa otkud im pravo, naše institucije su rekli da tu nema ničega, mi smo usred rata protiv korone, a vi tako, antisuverenistički, izdaja, oni su identificirali, locirali i transferirali Žalac. Ali neće tako proći. Premijer već kreće s organizacijom Tuluma na Rivi, ljudi se bune, krenuli su i prijetnje smrću i čuđenja. Znam što sam sad pročitao tu dok je govorio profesor Jurčić na internetu, drugo ne znam ništa. Presumpcija nevinosti postoji, pravosudna tijela su neovisna i rade svoj posao, a naš je cilj boriti se protiv korupcije. O ovome ću govoriti kad nešto budem više znao. Od ovoga trenutka ništa se nije dogodilo nikom. A i ovo ćemo vidjeti što je. Ja ne znam što je. Iznenađen je on, ali i predsjednik Sabora. Nemam nikakvih informacija, naravno da me iznenađuje, ali bio sam sada na predsjedništvu, ovo mi je sada prva vijest, tako da ju ne mogu komentirati. Baš na dan uhićenja Gabriele Žalac, Sabor je raspravljao paketu zakona koji se tiču pravosuđa. Nitko nije ništa znao.
Pa i Gabriela Žalac koja je nekoliko dana ranije platila sve račune, pozdravila cijelu familiju, vratila susjedi kalup za tortu. I ne postoji zapovjedna odgovornost u politici. To je super stvar. Kad je pravi rat, e onda su problemi. Ali ovako u politici nema toga. Kakve veze HDZ ima s HDZ-om Ive Sanadera? Nikakve. Kakve veze Plenkovićev HDZ ima s Plenkovićevim HDZ-om iz njegove prošle vlade? Nikakve. Iznenađen je premijer. Jer on je vrhunsku stručnjakinju Žalac zaposlio kao ministricu. I onda je tako vrhunski obavljala posao da je morala otići. Zašto je morala otići? Zato jer je preveliki stručnjak, znate. Tako veliki stručnjaci, njih ne možete zadržati. Ona nije maknuta zato jer su joj mediji otkrili nekoliko afera i zato jer je istraživao DORH, pa se ona dopisivala s Josipom Rimac oko lobiranja za vjetroelektrane. Ne, nego je ona sama otišla. Tako da premijera iznenađuje sve to. No dobro, budimo iskreni. Iznenađenje mu je. Svi su mislili da je USKOK i DORH odradio svoje i nema nikakvog uhićenja. Kad tamo odjednom neki evropski tužitelji, pa kako? Pa zašto? I nije samo Žalac, puno bitnih ljudi u tom sustavu. Idemo po redu. Gabriela Žalac, rođena Vinkovčanka, ekonomsko obrazovanje stekla je u Osijeku, gdje je kasnije upisala i doktorski studij ekonomije. Ministricom regionalnog razvoja i fondova Europske unije postaje 2016. godine. Doktorat iz ekonomije u Osijeku. To je kao jaku za tetovaža, kao medaljon Svetog Kristofera u Napolju, kao gulag oznake bratstva. Kad imaš doktorat iz ekonomije u Osijeku, to je kao one suze za svakog ubijenog koje stavljaju na lice po zatvorima Hondurasa. Ako odeš u zatvor i tamo ljudi doznaju da imaš doktorat iz ekonomije u Osijeku, odmah te se boje. Imali su ga i Adebisi i Schillinger. Dakle, pravi kadar. Osobni izbor premijera. Zadužena za novce iz Europske unije. Novce koji se nisu puno povlačili do tada jer se traži određena transparentnost, ali ipak mic po mic Žalac se odvažila baviti tim poslom. Najveći stručnjak, kaže premijer. Ja odvojam onu priču sa prometnom nesrećom o kojoj sam sve rekao. Ova druga, mi smo razgovarali, to sam vam rekao jučer. Ono što je ministrica kazala meni, kazala je u javnosti. Ja nemam tu više što dodati, ona radi svoj posao i ima zadaću da nastavi na onome što smo uradili u našem mandatu. Uz podršku premijera, ministrica za sve okrivljuje političare, medije i tko zna koga sve sumnjiči za namještaljke protiv nje. Ima ko brine o svemu. Je li sad je neko? Hvala vam lijepa. Jel neko iz stranke? Hvala vam lijepa, rekla sam vam sve. Možda netko je sabotira i protiv nje lobira, možda je vlada, možda su Srbi, možda masoni. Dakle, očito ne vjerujete u tu priču. Hoće li o tome biti razprava? Ne znam vam stvarno. Ha, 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 ajoj, Androkoviću. A sad si iznenađen. Jako iznenađen da osoba koja je još u predsjedniku stranke je sada u zatvoru. Možda su je ipak namjestili. Netko je namješta. Nije ona kriva, to misli Žalac. Samo što bi značilo da je se namješta? Jel ti europski tužitelji? Iako se Ured europskog javnog tužitelja osnovao u lipnju, to je javno prošlo ispod radara sve do slučaja Žalac. Drugo pitanje je zašto se ured uopće osniva pored USKOK-a i DORH-a. Je li Europska unija procijenila da nacionalna tijela zapravo ne provode učinkoviti kazneni progon kad se radi o ovakvim vrstima kaznenih djela, da jednostavno nije im u interesu goniti kad se radi o europskom novcu, jako malo takvih predmeta postoji. Aha, Europska unija je procijenila da smo mi korumpirana gamad. Da sigurno krademo pare i da naše institucije su pod pritiskom politike i ne mogu samostalno raditi. I sad Žalac koja je mislila da se može čapati i njeni kolege iz agencije su se našli u neobranom grožđu zato jer je prije mjesec dana netko odlučio ne poštivati tradicionalne odnose moći u našoj državi. To su joj oni eurofili podvalili. Evo vam Europe sad. Sude joj jer svoje voli novce. Premijer kaže, svi su nevini dok im se ne dokaže suprotno. Naravno. A premijer najneviniji. Ruke kao u pjesmi Vesne Parun. No možda je Žalac mislila da ju podmeću na način da je to dio posla. Da nije ona krala samo za sebe, nego i za stranku, za domovinu, plaćala zvonarinu. I sad su samo nju prozvali. Što misle sugrađani? Vaša mi nije žao. Da. Žao vam je. Da. Ja vjerujem da je nagovorena od nekog većeg lopova, majmuna koji je negdje na vrhu, da to nije mogla ona sama. Ma nije valjda. Ma ja vam kažem. Nije mogla sama.
Sad ne znam je li bila nesposobna sama ili moralno nije mogla sama. Netko ju je nagovorio. Je to vraga kako te loše društvo zavede. Otmu te na jahtu, daju ti jolly ride i odjednom zatvor i sramota. No zanimljiv je taj spoj da Evropa nam ukazuje kako sustav ne provjerava kako se troše novci od Europske unije, da se HDZ jako napenalio sada na novcu od Europske unije, da premijer misli kako su svi stručnjaci oko njega završili pod istragama institucija i kako su svi nevini dok im se ne dokaže suprotno. Pa što nas onda sada čeka? Vlada pokazuje koliko ju zanimaju zakoni, ako to nije nešto što zanima širu javnost. Što javnost imaju zanimati neki zakon i njihovo kršenje uopće? Hrvatska je dobila dvije službene opomene Europske komisije u okviru paketa o kršenju prava Europske unije. Prva se odnosi na odlaganje otpada, a druga na primjenu novih propisa na razini Europske unije o PDV-u u e-trgovini. Hrvatska je zajedno s Danskom i Litvom dobila službene opomene u kojima je zatraženo da objasne kako su prenijele paket o PDV-u u e-trgovini u nacionalno zakonodavstvo. Opomenuta je zbog odlaganja neobrađenog otpada. U Hrvatskoj analizirano 5 odlagališta neopasnog otpada u 5 županija. Otkriveni su nedostaci na svim posjećenim lokacijama, kao i to da se komunalni otpad odlaže bez ikakve obrade. A, zatrpani smećem. Ilegalnim smećem. Zamisli, smećem si zatrpan i još je ilegalno smeće. I porezi PDV nam isto ne idu najbolje. Tko će biskupsku brigadu plaćati ako ne e-trgovina? I tu je jasno u kojem smjeru ide odnos HDZ-a i europskih pravila. Uzet ćemo novac i nadat se da nećete gledati u nas nego u krizu na poljskoj granici. A ako ćemo uzeti novac, uzet ćemo jako puno novca. Projekt Slavonija, Baranja i Srijem promoviran je kao ključni strateški cilj Plenkovićeve vlade u kojem je ugovoreno 22.000 različitih projekata od ulaganja u OPG-ove, komunalnu i javnu infrastrukturu do programa civilnog društva. Među najpoznatijima je projekt Skrbi za starije i zapošljavanje žena za želi. Ukupna vrijednost ugovorenih projekata je 17,5 milijardi kuna, ali planova je još. Milijarde kuna nam sad dolaze iz Europske unije. A Žalac je bila ministrica zadužena za te novce. I postoji agencija. I njihov šef je sada uhićen. Dakle, postojala je organizacija iz vrha ministarstva i agencije koja je aktivno krala. I da prije mjesec dana nije došao ured europskog tužitelja, nikad ih se ne bi hapsilo. Što znači dvije stvari. Prvo, sigurno se još puno toga kralo. Jer se računalo da ih se neće ulovit. I drugo, ako se radi o mreži, ako se radi o tome da Žalac kaže kud baš mene, neko me sabotira, možemo zaključiti da njezinim odlaskom ništa od toga nije stalo. I sad nagradno pitanje za vas. Ako govorimo o milijardama kuna koje će proći kroz sustav koji se nije nadao da će ih itko hapsiti, kako se zove sadašnji ministar regionalnog razvoja i fondova Europske unije? Ha? Ajde, razmislite, pa znate to sigurno. To nije kao što je premijer rekao, nešto opskurno, gdje se krše zakoni, kao u slučaju predsjednika i ministra. Ovo su ozbiljne stvari. Ovdje su milijarde. Kako se zove ministar? I ako ne znate odgovor na to, zapitajte se, zašto? Zašto ne znate kako se zove taj ministar? Jel zato što milijarde kuna u resoru u kojem se uhićuju ministri nije zanimljivo medijima? Ili je zato što je HDZ odlučio, bilo zbog svojih PR stručnjaka ili Marka, Tene, Crnog Herpesa, da nećemo puno govoriti o tom resoru preko kojeg nam dolaze milijarde? Sve će Plenković na sebe preuzeti. Ali tko vodi taj resor? Tko je naslijedio šefa agencije koji je sad uhićen? Tko je novi najveći stručnjak? I hoće li se i njemu podmetati? Hoće li njemu Jandroković pjevati da ga netko sabotira? Hoće li njemu, kako kaže građani na cesti, neki mangup nametnuti krađu? Kako ste ono rekli da se zove ministar? Kako je ministričin prijatelj za europski novac, ministarstvu skupo prodao softver, istražuje europski javni tužitelj. Kontrole u korištenju europskih sredstava, barem koliko je meni poznato, su vrlo visoke razine. Dakle, uska je mreža, ta uska, sito je tu zaista pravo.
pa tek treba vidjeti što se dogodilo u slučaju u kojem se za malverzacije sumnja na bivšu ministricu i prvog čovjeka SAFU-a. Zbog istražnog zatvora nakon razgovora s premijerom, aktualna ministrica ga smjenjuje. Zbog njegove nemogućnosti obavljanja dužnosti u ovom trenutku zatražiti smjenu, odnosno to ćemo poslati i predložiti Vladi Republike Hrvatske. Dakle, isključivo zbog nemogućnosti, zato što nije dostupno? Trenutno je tako, po zakonu nismo dobili još informaciju sa suda. Nataša Tramišak. Jeste znali? Zapamtite to ime. Ministrica je jedna od najvećih stručnjaka. Inače ju ne bi Plenković osobno izabrao. Ujedno je nevina, dok se ne dokaže suprotno. Ja sam siguran da znate tko je ona. I siguran sam da su njene odluke dobro analizirali novinari, a pogotovo Ured europskog javnog tužitelja, jer bitnim stvarima se bavi ministrica. Jako bitnim stvarima. Planovi industrijske tranzicije regija su nešto potpuno novo što će usmjeriti ulaganja konkretno realno gospodarstvo, a kada govorimo o Slavoniji, Baranji i Srijemu, govorimo o iznosu već sada planiranom od 160 milijuna eura, dakle samo za gospodarstvenike. Stvaranje novih lanaca vrijednosti, povezivanje strateških grana industrije i brendiranje regije Slavonije, Baranje i Srijema. Oporba je često optuživala Plenkovića i Žalac da manipuliraju podacima, prisvajaju brojne ranije pokrenute i prijavljene projekte, ali da dijele novac privilegiranim prijaviteljima. Kao takve su primjerice isticali dodjelu novca obiteljskim gospodarstvima i tvrtkama moćnih HDZ-ovaca od obitelji bivšeg gradonačelnika Pleternice i saborskog zastupnika Josipa Lucića, čija su dva sina dobila EU potpore preko OPG-ova oca ministra Josipa Ladrovića, to potpore sinu bivšeg župana Alojza Tomaševića. Ma to je ministrica Žalac dijelila! I ostalo, pa šta HDZ-ovci ne mogu tražiti poticaje? Njima isto teško u Slavoniji, otišla tlaka. I to je ministrica Žalac. Ne ministrica... Nataša Tramišak. I ako jednog dana po nju dođu neki čudni ljudi isto, nek čudnog imena, njeni murali ukrašavat će naše napuštene gradove. I vidite, to vam je stvar kod suverenosti. Što ako ti je suverenost sranje? Ne mora bit, ali što ako ti je sranje? Što ako sami ne možemo protiv lokalne kakistokracije? Jel nije ovo samo narodno veselje? Ako se budu krali EU fondovi, što mislite, tko će to vratit? Oni koji su uzeli novac? Ne, oni će slavodobitno se vratiti na krilima navijača, a mi ćemo vraćati novce. Ako ih ne vratimo, smanjit će nam daljnje fondove. Dakle, obični građani koji prolaze kroz krizu će to platiti. Meni je žao da se ovo dogodilo, da. Jako mi je žao. Pa zar to nije očito? Očito je premijeru. Sve je očito. Pogotovo vi. Jako ste očiti. A to je nama žao. Laku noć.